Rijeka je u oči utakmice s Osijekom, koja se igra ove nedelje od 15 sati na Rujevici, predstavila novog službenog sponzora. Jadran hoteli, koji od kraja prošle godine imaju nove vlasnike, Brown Hotels grupu, prepoznali su vrijednost ove suradnje. Brend Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka je jedan od najjačih brendova na riječkom području i vrlo smo sretni da je naša nova uprava, naše novo vodstvo Jadran hotela prepoznalo tu važnost. Rijeka će u buduće u karantenu odlaziti u Jadran hotelem, kao i što će gosti Rijeka odsjedati u tim hotelima. Ugovoreno je sponzoriranje značajnih djelatnosti HNK Rijeke, a prije svega se odnosi na kompletno sponzoriranje kompletnog onog karantenskog dijela koji se odnosi na prvu nogometnu momčad. Poveznica između kluba i novog sponzora bila je vidljiva kada je dosadašnji generalni direktor Rijeke Luka Ivančić postao voditelj razvoja investicija Jadran hotela. Ponosni smo što se možemo zvati službeni sponzor kluba. Naši brojni djelatnici prate nogometni klub Rijeka još iz mladosti, a ova suradnja daje i dodatne mogućnosti i prilike da redovito prate i nogometne utakmice uživo. Zajedno smo Rijeka, hvala. U kuloarima se već nekoliko mjeseci priča kako će novi vlasnici Jadran hotela postati u nekom obliku i suvlasnici nogometnog kluba te budućeg kompleksa na Kantridi. Pitanje je i nakon današnjeg dana ostalo u zraku. Bojim se da ne mogu odgovoriti na ovo pitanje. Razgovora je bilo, kuloari jesu nekakvi razgovori bili, ali zaista ne znam u kojoj je to fazi. Tu je i dio odgovora na malo prijašnje pitanje. Evo ga.